Na ovogodišnji turnir se prijavio rekordan broj ekipa, 26, što ovu sportsku manifestaciju u Konjici još više promovira i čini je svake godine boljim posjećenjem i kvalitetnim. Ekipe su bile podijeljene u 6 skupina, iz kojih je na kraju ostalo 16 najboljih, a titulu prvaka od prošlogodišnjeg pobjednika momčadi Malog Raja iz Kiseljaka preuzela je ekipa Birbara iz Busovače. Turnir je bio jak, mi smo zasluženo svoje, trudili smo se, iako smo bili malo i s ozljedama, ali eto, na kraju je dobro završilo. Čestitam poraženoj ekipi na fair i korektnoj igri i ako Bog da, si želim sreći njima u sljedećem nekom finalu. Mi smo ipak bili bolji pa smo pobijeli. Kako su ukazali organizatori ovog već tradicionalnog božićnog turnira iz udruge Kraljica Katarina, i ove godine dobili su brojne pohvale za organizaciju, no imali su problem jer je dvorana srednje škole u Konjici već postala pretjesna za ovu sportsku manifestaciju, što onda stvara i sigurnosni problem zbog nezadovoljnih posjetitelja koji nažalost nisu mogli ući. Evo, nakon 17 dana i 62 odigrane utakmice na božićnom turniru u Fojnici dobili smo pobjednike, to je ekipa Birbara iz Busovače. U jednoj fenomenalnoj pobjedila je domaću momčad mjesecu Šandor i veterinarsku stanicu. Kao organizator zahvaljujem se svima ovima koji su prepoznali ovaj projekat, od Ministarstva prosvjete, znanosti, kulture i športa kantona Središnja Bosna, preko nogometnog saveza, državnog, federalnog i kantonalnog saveza, općine Fojnica, lokalnih privrednika, svih ostalih ljudi dobri volje koji prepoznaju ovaj projekat. Evo, pristupali smo finalnoj večeri u prepunoj dvorani, morali smo čak da zatvorimo vrata da ne bi došlo do kakvih problema. Mi smo mogli primiti sve one ljude koji evo cijene ovaj projekat i žele nazočiti. Inače, treće mjesto na turniru osvojila je momčad druge pješačke bojne Kiseljak. Za fair play momčad je proglašena Šuma Plod Fojnica, a najdarovitiji mladi igrač je Semir Tiro. Najbolji vratar turnira Josip Čosić iz Birbara, a najbolji igrač njegov klubski kolega Ermin Ramić.